Preko 50.000 ljudi iz gotovo 30 zemalja svijeta u travnju ove godine u Mostar nije stiglo. Mostar također nije bio ni središte gospodarstva, zemlje i okruženja u kojemu su trebali biti potrošeni ogromni novci inozemnih posjetitelja. Nisu između ostalog sklopljene niti brojne gospodarske poslovne suradnje, a sve zbog otkazivanja Mostarskog sajma gospodarstva, čije je održavanje početkom travnja spriječila pandemija koronavirusa. Samo za ovaj sajam mi smo napravili svu organizaciju. Napravili smo i karte, i akreditacije i marketing, koji je marketing od 12. mjeseca trajao, zemlju partnere, to su ogromni troškovi, to je negdje preko 400.000 maraka. Znači 400.000 maraka nepovratnih sredstava, ono što ne možete, ne opreme, recimo neki stvari tehnike ili tepiha što mi možemo iskoristiti za sljedeći sajam. Međutim, preko 400.000 maraka je troškova oni koji mi jednostavno ne možemo nikako vratiti. A za sve gubitke prepušteni su sami sebi, jer pomoć od države nisu dobili, budući da sajamska branša u korona zakon nije uvrštena. Grupacija sajmova BiH u okviru Vanjsko-trgovinske komore održala je sastanak tražeći pomoć države. Nama je trebalo 12 dana do samog otvaranja sajma. Teška srca, ali morali smo sajam odgoditi, bolje sajam odgoditi nego napraviti još veću štetu kao što je vidjeli ste bila u Igmanu. Tako da smo napravili glavnu tezu da nas primi vijeće ministara, Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih poslova, da mi imamo neki sastanak, da nam pomognu sanirati troškove koji su jako veliki i da bi mogli nastaviti dalje sa sajamskom industrijom Bosne i Hercegovine. U protivnom, ta branša se sigurno gasi ako ne dobijemo neku pomoć države. Bez te pomoći bila bi izgubljena i brojna radna mjesta. Gašenjem sajamske branše cijela zemlja bi, kažu, pretrpjela velike štete. Nadaju se kako će za grupaciju sajmova BiH država ipak imati sluha. Mi smo ti koji dovodimo i investicije u Bosnu i Hercegovinu, mi smo ti koji dovodimo izlagače iz ne samo Europe nego i cijeloga svijeta, tako da mislim da je nepravedno prema sajamskoj industriji. Čekali smo jedno izvjesno vrijeme, evo to je od 3. mjeseca, mi smo se u srijedu sastali i napravili smo tako te neke taksativne ono što bi trebalo. Ja sam sigurna da će biti sluha iz vijeća ministara i da će nas primiti i da ćemo vidjeti, znači oni ne trebaju nama sve troškove snositi, bar neku cjelinu ili neku trećinu ili nečega, da bismo mi mogli dalje nastaviti raditi. A sam Mostarski sajam ove godine ipak neće biti održan, pa ukoliko bude podrške, idući će biti održan 13. travnja iduće godine. Vodstvo je u stalnom kontaktu s izlagačima, a zemlja partner će biti Republika Mađarska. Inače, Mostarski sajam jedan je od najjačih sajmova u zemlji i okruženju, a ukoliko se izuzme ova godina, uspješno se održavao pune 22 godine.